studenoga 2012. dobišmo potvrdu da smo vodili najčistiji rat u povijesti ratovanja. U biti od tada počne istinski živjeti Tuđmanov djel. Udruga Hrvatski entitet i prosperitet po 13. put organizira sjećanje na Tuđmana u svim ovim vremenima 12 izgubljenih godina, kada su se mnogi ustručavali i bojali, smo govorili i vidimo da smo svi skupa koji smo ovdje bili u pravu jer smo bili na Tuđmanu. Pozdravljam sve vas nazočne, ali sigurno da ćete se svi sa mnom složiti da pozdravljamo gospođu Ankicu Tuđman i obitelj Tuđman. Složiti da iz srca pozdravljamo naše generale Antu Gotovinu i Mladena Marka. A vjerujem da se složiti to da njihovo, a s tim i naše vrijeme tek dolazi. Danas, u vremenima, kao što rekao na početku ovoga večerašnje akademije, ti biblijska vremena progovorit će, koji su uvijek govorili kada je bilo, morate se složiti, poteško govoriti ovdje pred nama, jedan mladi čovjek koji je ravnatelj dokumentacijskog centra Hrvatsko-domovinskog rata, Ante Nazor. Naš uvaženi profesor, doktor ekonomije, gospodarstva, što bi rekli Hrvati, koje će nam također trebati, doktor Đuro Njavro. A vjerujem da će isto dijeli vaše mišljenje, posebno će nam biti drago čovjeka koji je svako u svojoj kolumni vodio pravedni boj i za duhovnu Hrvatsku, i za hrvatske nacionalne interese, naravno na svoj način, jer nam danas uistinu treba i duhovna obnova. Glavni urednik Glasa Koncila, velečasni. I na kraju, ja vjerujem da ćete mi pustiti bar nekoliko završnih riječi ove večerašnje akademije. Ali ne može se početi bez čovjeka koji znači i za Zagreb, i za hrvatsko glumište, i čovjeka koji je uvijek i na svakom mjestu branio djelo predsjednika Tuđmana, našeg uvaženog glumca Zlatka Viteza. Sigurno znam da bi naš predsjednik, dr. Franjo Tuđman, najviše volio da započnem sa stihovima i dok je srca, bit će i Kroacije. Ovaj tekst sam napisao prije 3 godine, bit će objavljen u knjizi koja će biti promovirana idući mjesec. Promovirat će i dr. Miro Tuđman, zvat će se između glumišta i politike. Tek se zove Se križnih putov, konec i kraj. Pucanj Gričkog topa, 18. veljače 2010. točno u podne označio je kraj predsjednikovane Stjepana Mesića. Još jedan političar iz starije garde koji je sudjelovao u prenovnim trenucima stvaranja Hrvatske države, odlazi u povijest.
Nisam bio poklonik mnogih njegovih političkih ideja i poteza, osobito nepotrebnog trošenja energije na minoriziranje djela i lika prvog hrvatskog predsjednika. Uspio je u tu svrhu izanimirati boljumentu drugih političara, novinara, čak i znanstvenika. No koliko god se on i njegovi savjetnici trudili umanjiti, pa čak i ocrniti Tuđmanovu ulogu u stvaranju hrvatske države, nisu u tome uspjeli. Ukratko, parafrazirajući samog Mesića, ma uzalud vam trud svirači. Potvrdu moje mišljenju našao sam u serijalu o stvaranju hrvatske države i ulozi predsjednika Tuđmana, prikazano ovih dana na prvom programu Hrvatske televizije. Gledajući, bio sam ponosan što sam ja određeno vrijeme bio dijelom Tuđmanove savjetničke ekipe kad su se donosile povijesne odluke. No u sveopćoj medijskoj i inoj histeriji detuđmanizacije u posljednjih 10 godina bijah i sam kolateralnom žrtvom. Naime, kad su me prijatelji upozorili da se Ivo Goldstein u svojoj knjizi Hrvatska 1918. do 2008. osvrnu na moju predstavu Seh, križnih putov, konec i kraj, izvedenu 14. svibnja 1997. u povodu 75. rođendana predsjednika Franje Tuđmana, odlučih pročitati knjigu i dokučiti čime je to predstava izazvala pozornost uvaženog povjesničara. Za one koji ne znaju, za svečanu predstavu sačinio sam scenarij, režirao je i bio glavni izvođač, a u njoj su sudjelovali brojni glumci i drugi umjetnici, naravno iz ljubavi prema predsjedniku, besplatno. Ivo Goldstein uvrštava taj tekst u svoju knjigu nakon toga 20 godina samostalne Hrvatske. Citat. Razmjeri kulta ličnosti nametnutog u Hrvatskoj u drugoj polovini 90. godina svoj su vrhunac dosegli prilikom svečane proslave Tuđmanova 75. rođendana u svibnju 97. koju je osmislio i režirao Zlatko Vitez, dugogodišnji Tuđmanov bliski suradnik i jedna od ključnih osoba hrvatske kulture u 90. U programu proslave središnje je mjesto dobila predstava utemeljena na kompilaciji različitih poetskih i dramskih tekstova odrežena u HNK u Zagrebu pod naslovom Sve križne, putov, konec i kraj, što sugerira da je Tuđman onaj koji je hrvatsku borbu za samostalnost uspio privesti kraju i na taj način poništio dotadašnje patnje hrvatskog naroda. Njega se nastavilo prikazati kao oca domovine, najuspješnijeg i najvažnijeg u nacionalnom trojstvu Starčević, Radić, Tuđman. Čitava hrvatska povijest je u tom kazališnom projektu svedena na pokušaje da se ostvari nacionalna država, što je u njegovoj osobi dobila najpotpuniji izraz. Pritom ni jedan povijesni primjer nije smio zasjeniti Tuđmanove uspjehe, već eventualno mogao poslužiti kao potvrda veličine trenutnog vlastodržca koji unatoč nepovoljnim okolnostima prevladao sve poteškoće pod kojima su drugi prije njega pokleknuli i uspio uspostaviti samostalnu Hrvatsku. Time je fetišizacija države dovedena do kulminacije, a potom je potkrepljenom religijskom simbolikom i prenijeta na ličnost patrijarhalnog autoritativnog vlastodržca kao njezina najzaslužnijeg i najvrednijeg člana. Završen citat. Kao prvo, želim kazati da je Ivo Goldstein točno pročitao što sam želio kazati tom predstavom i da to doživljavam kao kompliment. I danas, poslije gotovo 13 godina, napravio bih identičnu predstavu u slavu velikog predsjednika. Jer već punih 10 godina, takozvano novo vrijeme, nove vlade, nove knjige, bivši predsjednik i većina medija žele poništiti sve Tuđmanove zasluge i vrline, nisu u tome uspjeli. Uspjeli su državu dovesti do gospodarskog i moralnog kolapsa. Dok ja svoj kazališni projekt potpisujem kao kazališni čovjek i njime iskazujem svoje osobno viđenje povijesti i predsjednika Tuđmana, Goldstein pretendira da su njegove interpretacije povijesnih, pa i kazališnih događaja povijesna znanost. Dobro, to je
važna neka nova povijest i njezine nove metode. E, malo me čudi, ali mi imponira što je u tom znanstvenom postupku moja predstava dobila mjesto vrhunskog povijesnog dokumenta. A znao sam da je bila dobra, ali da je bila toliko važna, pokazao mi te gošta. Nisam siguran da se posljednja citirana rečenica odnosi na moju predstavu. A bilo bi pretenciozno misliti da je Goldstein doista smatra kulminacijom u fetišizaciji države. No, ipak sam je citirao kako ne bi ispalo da nešto uljepšao. Moja skromna namjera bila poručiti da je Hrvatska država nastala u krajnje nepovoljnim uvjetima. Od Zvonimirovog prokletstva do predsjednika Tuđmana. A da nam je, kako to lijepo literarno kaže Ivan Aralica, a Goša se tome znanstveno ruga, Božja providnost poslala Tuđmana da ostvari ono što su sva pokoljenja Hrvata samo sanjala. Da, moja predstava govori o Tuđmanu kao državniku. U drugim nastojima oko stvaranja Hrvatske države, on je bio taj kojem se sam i obistinio. Ono lijepo, nažalost, to se nije dogodilo ranije. Taj sretni trenutak nije doživio ni Starčević, ni Kvaternik, ni Radić, nego Tuđman. A što je tu bitno? A može li to Goldstein osporiti? Pravo je pitanje koliko Goldsteina i neke druge oko nas zanima Hrvatska država i koliko mi je bila i je stalo do nje. Ako Goldstein misli da mu kao znanstveniku i ne treba biti stalo, za termini iz povijesne reportarnice kao što je vlastodržac, govore o modernom, objektivnom i znanstvenom promišljenju, no pripadajući drugčije mislećima, a nazivajte kako, rekao bih da je Hrvatska država pretpostavka za našu bolju budućnost, šansa da u njoj sami odlučimo. Ako ćemo pravi, ni Tuđmanova sudbina nije za poželjeti. Bio sam svjedokom nekih njegovih dvojbi, iskušenja, a ne jednom sam pomislio da ga je smrt spasila od mnogih razočaranja i poniženja. Među ostalim i to, čitanje knjiga u kojima kao vrhunski dokaz pogubnog kulta ličnosti služi kazališna predstava. Dobro, ne pretendiram biti neprikosnovnim tumačem vremena i događaja koji su obilježili moj život, nego progovaram o vlastitom imenu, ime jedne druge Hrvatske koja i tekako postoji usprkos detužmanizaciji, osporavanju njezinih vrijednosti i medijskom prešućivanju. Za tu Hrvatsku i za mene djelo predsjednika Tuđmana neosporna vrijednost, početak bez kojega bismo danas bili nigdje. Prošlo je 10 godina od smrti predsjednika Tuđmana. Već 10 godina vlastodržac nije tu. Nema dežurnog krivca. Nekadašnja je oporba imala svoju priliku, pa onda je novi HDZ, pa koalicije, pa 2 mandata drugog hrvatskog predsjednika. Koja su to uopće dobra i vrijednosti stvorene u tom nemalom vremenu? Gdje smo danas, sve te mudre političare, gospodarstvenike, povjesničare, liberalne demokrate, koje već 10 godina onemogućava Tuđman da unaprijede državu koja je bila svrhom njegovog života? Hvala Bogu. Predsjednik je Tuđman umro na vrijeme da ne doživi njezin današnji trenutak, ali nam je ostavio oporuku. Sve za Hrvatsku, Hrvatsku ne da. Osobno smatram da u povijesti sjećanju naroda od Mesićeve vladavine neće ostati mnogo. Što bi rekao moj Matoš, malo pa ništa. Dok Tuđmanova zvijezda sjaji jače nego ikad, a na njegovu grobu gore stotine svijeća koje govore upravo ono što sam ja htio reći svojom predstavom. Hrvatski narod ne zaboravlja Tuđmanovo djelo, set križnih putov, konec i kraj.
Vitez nam je pokazao kako se kazališnom predstavom može iskazati i prikazati veličina hrvatskog predsjednika. A najveće je priznanje, Zlatko, kada vam dušmanin prizna da ste u pravu, to je prava pobjeda. A sada naš doktor Ante Nazor. Cijenjena gospođa Ankice, biti Tuđman, cijenjena obitelji poginulih, umrlih, nestalih hrvatskih branitelja, cijenjeni branitelji, veterani Domovinskog rata, kolegice, kolege, gospođa. Istina je da dane zasluge za obranu i pobjedu Hrvatske u Domovinskom ratu pripadaju hrvatskom narodu i građanima koji su djelu našu prihvatili kao svoju državu, prije svega braniteljima koji su se s oružjem izravno suprotstavili neprijatelju. No pritom se ne može zanemariti uloga branitelja. U vrednovanju značaja i uloge predsjednika Franje Tuđmana u hrvatskoj povijesti ne mogu se zaobići činjenice da je pod njegovim vodstvom u onako teškim političkim i vojnim okolnostima kakve su bile 90. i 91. stvorena suvremena Republika Hrvatska i obranjena od nemilosrdne srpske agresije. Da je pod njegovim vodstvom Hrvatska uspjela izboriti međunarodno priznanje i osloboditi okupirane dijelove svoga teritorija, te da nakon dugo vremena Hrvati u tom ratu i razdoblju nisu međusobno ratovali. Srpska agresija i okupacija dijela teritorija Hrvatske države te dolazak stotina tisuća prognanika i izbjeglica prvo s okupiranih područja Republike Hrvatske, a potom iz Bosne i Hercegovine, izazvali su ogromne gospodarske štete i društvene poremećaje koji su se neizbježno odrazili na svakodnevnicu i standard hrvatskih građana. Osim s posljedicama rata i okupacije, tijekom 90-ih Hrvatska se suočavala s uobičajenim problemima tranzicije, uključujući gospodarske i financijske poremećaje koji su bili posljedica raspada Jugoslavije i privatizacije gospodarstva. Uz agresivan srpski nacionalizam koji je pomagala JNA, Hrvati su se suočili i s negativnom percepcijom u većem dijelu međunarodne zajednice koja je željela održati Jugoslaviju. Morali su se suočiti i s embargom međunarodne zajednice na uvoz oružja, što je bilo iznimno nepravedno u uvjetima agresije nadmoćnijeg neprijatelja na Hrvatsku, a istodobno je otvorilo mogućnosti pojedincima za nečasne razine i bogaćenje. Svoje diplomatske ciljeve predsjednik Tuđman moraju ostvariti s diplomatskim sporom koji je bio u začetku, a teritorijalnu cjelovitost države i zadovoljstvo njenih građana trebaju osigurati s tek osnovanom vojskom i gospodarstvom koje je bilo razoreno ratom i okupacijom. Usprkos svemu tome, za vrijeme predsjedničkog mandata Franje Tuđmana stvorena je suverena demokratska država sa svim formalnim mehanizmima zapadne demokracije. Pri opravdanom pitanju jesu li ti mehanizmi uvijek djelovali onako kako bi trebali, ne smije se zanemariti spomenuti kontekst vremena o kojem govorimo. Predsjednik Tuđman želio izbjeći rat, a nakon njegova izbijanja tražio je rješenja kako bi se sukobi u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini okončali. Težio je političkim, odnosno diplomatskim rješenjima, a vojne akcije poduzimaju nevoljno. Rat i vojnu opciju nastojao je izbjeći zbog odgovornosti prema ljudskim životima, koja je bila važna smjernica njegove politike i rekao bih jedna od njegovih vrlina, ljudska i državnička. Stoga je pregovarao sve dok je postojala i najmanja nada za mirno rješenje. Glavni ciljevi predsjednika Tuđmana bili su stvaranje suverene Hrvatske i njezina reintegracija u Europu, ali pod uvjetom usklađivanja interesa Hrvatske i međunarodne zajednice, odnosno bez olakog odustajanja od nacionalnih interesa i identiteta. Nije bio impresioniran tuđim zahtjevima, a za euroatlantske integracije opredijelio se zbog uvjerenja da živimo u svijetu u kojem nacionalna suverenost više nije dovoljna za osiguranje hrvatske samostalnosti i slobode. Preduvjetom za uspostavu samostalne hrvatske države, predsjednik Tuđman smatrao je pomirenje hrvatskog naroda, kojim je težio da bi se nadvladale ideološke suprotstavljenosti čiji su korijeni u događajima iz Drugog svjetskog rata. Osuđivao je sve zločine i odbacivao zablude prošlosti, kao što su fašizam i boljševizam. Sukladno svom otklonu od ekstremizama, upozorio je da se ne smije dozvoliti da Hrvatsku u pitanju dovode izbezumljeni bezumnici iz desnice, kao i oni koji nisu mnogo pametniji na ljevici. Posebno je isticao da Hrvatska svoju demokraciju zasniva i na udjelu hrvatskog naroda u antifašizmu koji je u temeljima suvremene evropske i svjetske demokracije. Dakako, je zanemarujući pritom nužnost da suvremena Hrvatska kao višestranačka demokracija i država ravnopravnih građana načelno treba biti u suprotnosti s NDH i s Hrvatskom u razdoblju komunističke Jugoslavije. Uz to, upozorio je da bi nakon međunarodnog priznanja pobjede u Domovinskom ratu, kojom je osigurana teritorijalna cjelovitost Republike Hrvatske u međunarodno priznatim granicama, za Hrvate bilo pogubno vraćanje u neke nove regionalne zajednice u svojevrsnu obnovljenu Jugoslaviju, takozvani Zapadni Balkan,
To ne znači da nije bio za normalizaciju odnosa sa svim državama bivše Jugoslavije, ali inzistirao na pripadnosti Srednjoj Europi i integraciji s državama na tom prostoru. To je smatrao pitanjem o životnoj važnosti za budućnost hrvatskog naroda i države i tražio jedinstvo svih nacionalnih i društveno-političkih snaga u ostvarenju toga cilja. Predsjednik Tuđman je inzistirao na suradnji s hrvatskim Srbima, ali nije želio pobunjenicima prepustiti dio hrvatskog državnog teritorija. Glede pokušaja da se odnos predsjednika Tuđmana prema Srbima prikaže kao negativan, podsjetit ću da je i u najtežem razdoblju rata, u studenom 1991. samo nekoliko dana pred pad i okupaciju Vukovara u teškom i mučnom ratnom stanju čiji se kraj nije nazirao, kad su zbog svakodnevnog srpskog razaranja hrvatskih naselja i metom počinjenih srpskih zločina uvjeti u Hrvatskoj itekako bili pogodni za osvetu, protjerivanje i razne dodjele na Srbima, predsjednik Tuđman od predstavnika hrvatske vlasti zahtijevao da se spomenuta prava građana srpske nacionalnosti poštuju. O tome govori zapisnik sa sastanka primjerice u uredu predsjednika 14. studenoga, ali nećete ga naći među transkriptima koji su javno objavljeni u dijelu medija. A s obzirom na to da se u dijelu medija najčešće citiraju dijelovi govora predsjednika Tuđmana tijekom putovanja vlaka slobode od Split nakon Oluje, posjetit ću na njegov govor u Vukovaru 8. lipnja 1997. tijekom procesa mirne reintegracije toga područja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Bio je to govor državnika i pobjednika, citiram. Pobjednik koji ne zna praštati taj sijek lice novih razdora i budućih zala, a hrvatski narod to ne želi. Nije želio ni sve ono što smo ovdje pretrpili u Vukovaru i u čitavoj Hrvatskoj. Sve ovo što činimo nije samo u uskom lokalnom interesu, nego i uopće hrvatskom, uopće europskom interesu mira i budućnosti ovog kraja i Europe. I neka nam živi suživot hrvatskog naroda sa srpskim i drugim etničkim zajednicama na ovim područjima. Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Predsjednik Tuđman nastoje zaštititi Hrvata izvan Hrvatske. Njegov ideal bila je Hrvatska koja će obuhvatiti što više Hrvata, ali je istodobno svoju politiku oblikovao u skladu sa zahtjevima međunarodne zajednice, prihvaćajući međurepubličke granice kao državne. Sumnja da Bosna i Hercegovina neće preživjeti slom Jugoslavije jer je imala iste probleme kao Jugoslavija, pojačavala je njegovu brigu za sudbinu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Podržao je njihovo organiziranje kao reakciju na poteze srpske politike, ali i granicama te države. Sve dok ona bude postojala. Opstojnost Hrvata na području povijesti Turske Hrvatske, odnosno Banovine Hrvatske, smatrao je vitalnim hrvatskim interesom. Ni danas nitko ne može reći da je hrvatski političar, ako zanemaruje spomenuti povijesni i etnički prostor hrvatskog naroda. S obzirom na aktualne događaje, odnosno očekivanje presude šestorici Hrvata iz Bosne i Hercegovine, koji su između ostaloga osumnjičeni za stvaranje velike Hrvatske agresije u Hrvatskom na Bosnu i Hercegovinu, a samim tim osumnjičen je i predsjednik Tuđman, podsjetit ću da je u svom govoru na 48. zasjedanju Opće skupštine UN-a u New Yorku 28. rujna 1993. hrvatski predsjednik Franjo Tuđman sa žaljenjem utvrdio da agresija Srbije i Crne Gore protiv Hrvatske, te zatim Bosne i Hercegovine, nije energičnije suzbijena. Naveo je čudne standarde međunarodne zajednice koja prvo traži od Hrvatske da pregovara s agresorom, a zatim zbog toga optužuje. Podsjetio je da sankcije protiv Jugoslavije moraju ostati na snazi sve dok ona ne prestane s agresijom protiv Hrvatske, te izrazio nezadovoljstvo zbog neučinkovitosti UNPROFOR-a. Glede Bosne i Hercegovine naglasio je da je Hrvatska među prvima priznala tu državu, te da je za izbjeglice iz nje učinila više nego čitav svijet zajedno i da to nastavlja činiti usprkos muslimanskoj agresiji na prostore Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Tuđman pozdravio je dobre usluge Turske u mirenju muslimana i Hrvata u Bosni i Hercegovini i napomenuo da je hrvatski narod pristao na mnoge kompromise u BiH, no da je došao do točke kad neki novi kompromisi postaju nemogući. Među ostalim aktivnostima, predsjednik Franjo Tuđman je duboko zabrinut neuspjehom svih nastojanja za zaustavljanje rata oružanih sukoba na području Hrvatske i Bosne i Hercegovine, 1. studenoga 1993. svim relevantnim svjetskim čimbenicima predložio mirovnu inicijativu za zaustavljanje rata i ratnih strahota na području bivše Jugoslavije. U spomenutoj inicijativi bila su i dva poglavlja znakovita naziva: prijedlog za okončanje rata i uspostavu mira u Bosni i Hercegovini i prijedlog mjera za trajanje mira, u kojem je između ostaloga predloženo da sve države s područja bivše Jugoslavije u okviru mirovne konferencije i pod pokroviteljstvom glavnog tajnika Vijeća sigurnosti potpišu svečanu deklaraciju o međusobnom priznanju samostalnosti i suverenosti svih novonastalih država u njihovim međunarodno priznatim granicama, te da se u okviru konferencije potpiše svečana deklaracija o poštovanju prava nacionalnih manjina i etničkih zajednica prema međunarodnim standardima i konvencijama uz uspostavu međunarodne kontrole primjene tih sporazuma.
toliko u odnosu prema nacionalnim manjinama i Bosni i Hercegovini. Dakako, da niti jedan ložan, niti jedna politika nije imala na pogreške. Odbiljnosti nekih pogrešaka može se i mora raspravljati. Ali nevjerojatno je da postoje ljudi koji gotovo 10 godina Tuđmanove vlasti ne vide niti jednu pozitivnu stvar, kao što je neki dan na KTV-u u prilogu Dnevnika 3 izjavio jedan federalac. Kažu bivši, međutim, kaže se i jednom žandar, vaza žandar. Isti je utvrdio da nas je Tuđman zavadio sa svim nacionalnim manjinama u Hrvatskoj, iako je opće poznato da su sve nacionalne manjine branile hrvatsko-srpske agresije zajedno sa Hrvatima, osim dijela jednog. Nevjerojatno je da, usprko činjenici da je pod vodstvom Franje Tuđmana Hrvatska nakon više stoljeća uspjela izboriti samostalnost i postati članicom Ujedinjenih naroda i pobijediti u teškom i nametnutom ratu, postoje povjesničari kojima su prve asocijacije na spomen predsjednika Tuđmana uglavnom negativne. Citiram, loše provedena privatizacija i pogrešna politika prema Bosni i Hercegovini. Privatizacija, očito je, nije provedena dobro i pravedno, međutim, o tome tko je odgovoran za to, moći će se govoriti tek nakon što se napokon napiše neka suvisla, znanstveno utemeljena ekonomska povijest Hrvatske u 90. Dakako, odgovor na pitanje koliko je takva privatizacija hrvatski izum, ovisit će i usporedbi s gospodarskom politikom i stanjem u ostalim državama koje su prolazile tranziciju iz komunističkog sustava i gospodarstva u višestranačje. Istodobno, oni koji rat u Bosni i Hercegovini ističu kao negativnu stranu Tuđmanove politike, potpuno zanemaruju činjenicu da su na tom prostoru postale i druge politike koje su željeli ostvariti svoje nacionalne i teritorijalne interese. Srpska i bošnjačka muslimanska, te međunarodna zajednica sa svojom politikom i odgovornošću koja je prilično zanemarena u raspravi o događajima u Bosni i Hercegovini. Neshvatljivo je da čak i pojedini povjesničari ignoriraju povijesne izvore i kronologiju događaja, primjerice razgovore u Zagrebu u 8. travnju 1991., Sarajevu u srpnju 1991., Skoplju u travnju 1992. itd. Oni koji teže znanstveno utemeljenim činjenicama znaju o čemu je riječ, a one koje izvori ne zanimaju, imaju onako svejedno što se o njima navodi. U svakom slučaju, o događajima u Bosni i Hercegovini ne može se raspravljati s predrasudom da su predsjednik Tuđman i Hrvatska bili glavni subjekt događaja u susjednoj državi, kao što to čine kritičari koji rat u Bosni i Hercegovini ističu kao negativnu stranu Tuđmanove vladavine. Kao da je predsjednik Tuđman kriv za taj rat. Dakako, oni pritom ne mogu argumentirano objasniti što je to loše bilo u politici prema Bosni i Hercegovini. Je li to može izazvati Hrvata na referendum? Ili hrvatsko priznanje Bosne i Hercegovine kao samostalne i suverene države? Ili sudjelovanje u obrani oslobađanju prostora Bosne i Hercegovine od srpske agresije, naravno prvenstveno onog dijela na kojima su živjeli Hrvati? Ili pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini za njihov opstanak na svojoj djedovini u sukobu s Bošnjacima muslimanima? Ili činjenica da je Hrvatska i mislim Bošnjacima muslimanima pomagala čak i za vrijeme spomenutog sukoba. Nevjerojatno je, a dogodilo se u Jutarnjem listu, da postoje ljudi, ili kako su tamo nazvani intelektualci, koji nakon svega što smo doživjeli i što je dokumentirano povijesnim izvorima, mogu reći da nije bilo predsjednika Tuđmana, ne bi bilo ni rata. Predsjednik Tuđman ne može biti odgovoran za ratnu tragediju koju je prvo želio izbjeći, a potom završiti što je prije moguće. Činjenica je da je početak obnove velikog srpskog projekta prethodio dolasku predsjednika Tuđmana na vlast u Hrvatskoj. Činjenica je da se rat, odnosno agresija Srbije na Hrvatsku, mogla izreći samo na dva načina. Prihvaćanjem strogo centralizirane Jugoslavije, što bi značilo prevlast Srbije i Srba u takvoj državi, ili prihvaćanjem velikosrpskog plana prema kojem svi Srbi trebaju živjeti u jednoj državi sa zapadnom granicom na liniji Virovitica, Pakrac, Karlovac, Kalobar, uključujući i dio Gorskog kotara. Srećom, hrvatski narod bio je odlučen u namjeri da to ne dopusti i izabrao je predsjednika s kojim bi mogao ostvariti sam u samostalnoj državi. Prema tomu, usprkos ratu te usprkos problemima uobičajenim za države koje su prelazile iz jednopartijskog višestranačkog sustava, odnosno iz totalitarizma u demokraciju, a koji su se posebno odrazili na gospodarskom planu i raslojavanju društva u razdoblju kojim je Franjo Tuđman bio predsjednik Republike Hrvatske, može se zaključiti da je samostalna i slobodna međunarodno priznata demokratska Republika Hrvatska, kao i pobjeda u nametnutom ratu, rezultat koji predsjednika Tuđmana svrstava među velikane hrvatske povijesti. Hvala. Jednoga pravoga povjesničara
čuli što je povijest, a ne one sada koje kakve tvorbe koje su oni imali. I hvala Bogu da je naš doktor Ante na čelu dokumentacijskog centra i da raspolaže dokumentima koje su neoborivi. A sada naš doktor Jurna. Poštovana gospođa Anica Tuđman, poštovana obitelj Tuđman, poštovane dame i gospodo, zahvaljujem se za mogućnost i priliku da večeras govorim na ovom skupu u spomen na prvog hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana. Sjetimo se, predsjednik Tuđman umirući reče časne Beatriče, samo ne opet u Jugoslaviji. Poštovani prijatelji, zahvaljujući čvrstim temeljima koje je Tuđman postavio, Hrvatska se uspješno nosi s onim od čega je na smrtnoj postelji, a i ranije prvi predsjednik najviše strahovao. I zaista, imamo Hrvatsku koja je članica Ujedinjenih naroda i NATO-a, ulazi u kakvu takvu Evropsku uniju, u savezničkim je i partnerskim odnosima sa Sjedinjenim državama, ima stabilan monetarni, bankarski i kulturno-obrazovni sustav, naravno uvijek može biti bolji, a ni narod još nije zaboravio dobar hrvatski jezik. Hrvati nadziru veliku većinu svojih međunarodno priznatih granica i državnog, kopnenog i morskog teritorija. Nismo više žarište nestabilnosti, nismo više nikome država problem, a Franjo Tuđman nam je u svemu tome utvrdio jasan put. On nas je poveo u ispravnom pravcu, on nas je nadahnuo da učinimo i očuvamo ono što se moglo postići samo jednom u modernoj povijesti. Bilo ih je koji su ga varali za života ili izdali otkad je prešao u zvjezdana prostranstva. Međutim, vjerujem da svi mi koji smo se ovdje okupili možemo posvjedočiti, vrijedilo je slijediti ga. Ostavio nam je neizmjernu radost stjecanja nezavisnosti i čvrst temelj za daljnji razvitak države. Hrvatska nas, ako je volimo, jednostavno ne može i ne smije razočarati. Mudro je postavio državni projekt tako da u pomirbi okupi baš sve snage koje je mogao vidjeti u hrvatskom društvu i sjedini ih s onima u iseljeništvu. Vjerovao je svima, ili bolje reći svima onima koji su pristali barem malo pomoći uspostavi države. I sam je znao reći, svijećom sam morao tražiti ljude koji su bez postavljanja ikakvih uvjeta bili spremni raditi za Hrvatsku. Ali zato je dobio uzase odabrane, nabrojat ću samo neka imena, Bobetka, Šuška, Gotovinu, Markača i stotine tisuća drugih koji su stali iza politike koju je vodio. Duga je njihova lista, teško ih je sve nabrojati. Ne smijemo preskočiti ljude u rovovima, poginule branitelje, preostale haške uznike, ne smijemo preskočiti žene, djecu, cijele obitelji koje su otrpjele sva moguća zla i na kraju iz rata iznijele živu naciju. Povezao je u pomirbu i najrazličitije politike od prije iz prethodne krvave hrvatske povijesti. Netko je gledao više na lijevo oko, netko više na desno oko. A naš predsjednik nas je poučio, to su samo dva hrvatska oka. Vukao je cilju, kako reče, i često gutajući žabe, a vjerujući u pobjedu, u sreću junačku, ali i uz Božju pomoć. Dragi prijatelji, kako govoriti o ostavštini predsjednika Tuđmana, a ne reći barem nešto o dobru u kojem je udarao, ne reći nešto o dobu u kojem je udarao temelje i potpornje države. Kad je govorio, nisam mogao promijeniti narod, mislio je na ono od čega je započeo. Dobio je na upravu razorušanu, izoliranu zemlju slomljenog gospodarstva, a na razvalinama slomljene komunističke ekonomije živjeli su i radili živi ljudi
čija se iskustva nisu mogla tek tako izbrisati. Naslijedio je ekonomiju iz koje je prethodna država desetljećima crpila novac, a od 1982. kad je bankrotirala, nije više mogla vraćati strane zajmove. Naslijedio je nezaposlenost koja se nije mogla sanirati nekom naglom liberalizacijom i dijeljenjem velikih plaća, a ni kasnijom privatizacijom. Kraj 80. prema procjenama tadašnjih ekonomista, 1/3 zaposlenih bila je nezaposlena. U hrvatskoj privatizaciji razgolićeno je mnogo problema koji su ostali od prije iz jugoslavenske ekonomije, a neki od njih nisu riješeni ni do danas. Tuđman je dao privatizirati veliki stambeni fond na korist velikog broja stotina tisuća građana i obitelji, čime su po prvi put uistinu stvoreni ekonomski temelji srednjeg staleža, jer po definiciji onaj koji je vlasnik kuće ili stana, to je srednji stalež. Hrvatska je imala pola milijuna dioničara 90. godina, a veliki dio dionica zakonom u privatizaciji došao je u posjed mirovinskih fondova. Krajem 90. godina mirovinski fondovi su raspolagali sa procijenjenih 24 milijarde kuna imovine koju su stekli kroz privatizaciju. Poznato je i kako su se neke moćne strukture okoristile prilikama koje je u ratom izranjenoj zemlji nudila pretvorba i privatizacija u uvjetima iznimno visokih kamata, ekonomske izolacije, nesigurnosti ulaganja i opće nestašice kapitala. Istodobno su hrvatski iseljenici, investitori učinkovito i uglavnom trajno onemogućavani da ravnopravno sudjeluju u privatizaciji. A to je u isto vrijeme jedan od dokaza kako krug ljudi oko Tuđmana nije sudjelovao u tom procesu na način da bitno utječe na ukupno gospodarstvo i ukupnu privatizaciju. Jer poznato je da se predsjednik Tuđman uvijek zalagao da iseljena Hrvatska sudjeluje u gospodarskom preporodu Hrvatske. Tržišna socijalna ekonomija za koju se zauzimao predsjednik i njegova stranka, Hrvatska demokratska zajednica, nudila je pristojan okvir za razvitak poduzetništva, ali su taj okvir neki prljali svojim rabotama, otvorene zlouporabe do pristajanja i pritajenog širenja antipoduzetničke klime. Neki su pak osobne veze ili bliskost sa zaostalim centrima moći stare moći i vlasti iskoristili za zaradu na poslovima obavljenim u uvjetima dogovornog poslovanja sa sigurnim kupcem i naručiteljem državom. Treba li još jednom reći da nepravilnosti i štete u gospodarstvu nisu bile izraz namjera ekonomske politike predsjednika Tuđmana. On nije mogao promijeniti ni narod, ni zemlju, ni ekonomsku osnovicu na kojoj je živjela ratna i poratna Hrvatska. Činjenica je da kritike prodaje dijela te ekonomske osnovice strancima, ma koliko u nekim slučajevima bile opravdane, općenito govoreći ne uzimaju u obzir realnost vremena u kojem je dr. Franjo Tuđman pokušavao dobiti rat i uspio dobiti rat, osloboditi i sačuvati ukupni državni teritorij i zadržati u hrvatskim rukama ključne tvrtke koje znače gospodarski suverenitet zemlje. Ceste nam ne mogu odnijeti iz zemlje, bile su njegove riječi. Znao je reći na pitanje kad smo spremali i uzimali sindicirane strane zajmove. Narodu koji je uglavnom sam isfinancirao obrambeni rat, ostavio je ukupnu vanjsku zaduženost na razini od oko 10 milijardi eura, dakle samo 1/5 onoga koliko je zadužena Hrvatska danas. U doba kad strane investicije znače svojevrsno osiguranje opstanka i pripadnosti zemlje zajedničkom europskom tržištu, imamo još mnogo toga naučiti od Tuđmanovog pristupa gospodarstvu. U Oluji se potvrdila njegova misao vodilja da se važne odluke donose nakon pažljivog i kritičnog osluškivanja raspoloženja međunarodnih čimbenika. Interes Hrvatske poklopio se nakon pada Srebrenice i okruženog pred padom Bihaća sa ključnim interesima međunarodne zajednice
Ujedinjenih naroda i poglavito Sjedinjenih Američkih Država. Tuđman je shvatio da svijet planom Z4 cijepa i cementira podjelu Hrvatske, pa je Bljesak i Oluju pretpostavio obećanju početka pregovora o ulasku u Europsku uniju. Kad mu se otvorio kratki vremenski prozor, jedinstven u povijesti našeg naroda koji je omogućio Oluju, on ga je iskoristio. Čekao je taj trenutak mjesecima planirajući sa Jankom Bobetkom, a onda je odlučio, a Oluja mu je kasnije dala bolje pregovaračke pozicije za rješavanje i Vukovara i Hrvatskog istoka. Kako je, kako danas mladi kažu, tajming Oluje, dakle u pravom trenutku uskladio sa međunarodnim interesom, tako je i ključne strane investicije shvaćao kao ulog u sigurnost, kao ulog u razvoj, u kvalitetnije upravljanje, izlazak iz zamke zatvorene socijalističke ekonomije, kao uklapanje Hrvatske u zajedničko evropsko tržište koje je izvor svježeg novca, tehnologija i vještina menadžmenta. Svuda, samo ne opet u Jugoslaviju. Uspio je u teškim okolnostima utvrditi većinu granica i osnove sigurnosno-obrambenog sustava. Kao da ga sada čujem kad govori o 4 stupa kuće. To su euroatlantske integracije koje uključuju partnerstvo i savez sa Sjedinjenim Američkim Državama. To je jedinstvo iseljene i domovinske Hrvatske. To je tržišno socijalno gospodarstvo i to je nacionalna pomirba. Pomirba nam i danas treba više nego ikada. I to ne samo ona djece partizana Ustaša i Domobrana, već ako želimo u borbu protiv ekonomske krize, Hrvatska se mora pomiriti i sama sa sobom i međusobno. Ljevica sa desnicom, poslodavci sa sindikatima i radnicima, vlada sa saborom, bogati sa siromašnima, selo sa gradom, gospodarstvo sa sveučilištem, Zagreb sa zapostavljenom Likom, Istrom, Slavonijom, Dalmacijom. Trebaju se pomiriti domovinski sa iseljenim Hrvatima, a posebice sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Vojvodini, Gradišću. Jer mnogi su poslije Tuđmana svađali Hrvatsku. Vrijeme je da se zemlja ponovo ujedini. Samo zajedno možemo opstati u uvjetima velike svjetske gospodarske, informacijske, kulturne i jezične konkurencije. Borba je to u kojoj slabi nestaju, mali narodi, kako nam je govorio predsjednik, imaju moć ako znadu biti svoji na svome. Dobra je to osnovica sa koje možemo poći u novi zamah. Recimo već jednom da smo neizmjerno sretni što imamo Hrvatsku, crpimo snagu i saznanja da mi sami njome upravljamo. Nađimo se svi na tom poslu, budimo samosvjesni i ponosni, te ostvarimo već jednom kristalno, jasnu i glasnu pomirbu u vlastitoj domovini. Hvala. Dr. Nazor je oslikao onu prijegor koji se uvijek vodi, kojega je dr. Nazor naznačio pretvorbu, pa ste sada čuli što jedan eminentni ekonomist govori o tom slušnju analize, a kao što dobro znamo, u ovih 13 godina nikad toga nije bilo. Osobno je čast najaviti idućeg našeg govornika, monsignora Ivanovića. I radost što u ovoj 13. obljetnici smrti prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana možemo se ovdje naći u okolnostima da je i on, premda nevin i iznimno zaslužan naš povijesni velikan, konačno i formalno, pravno oslobođen zajedno s hrvatskim narodom, s hrvatskim braniteljima i hrvatskim pritvorenim generalima.
U povijesni petak 16. studenog ove godine Jutarnji list siguran u osuđujuću presudu hrvatskim generalima u Haagu najavio je u naslovu da je to, citiram, konačna presuda Hrvatskoj doktora Franje Tuđmana. Onda se dogodila oslobađajuća presuda, a taj je članak uskoro nestao sa web stranice i iz tiska nije mogao biti povučen. Taj je postupak Jutarnjeg lista višestruko znakovit za aktualno političko stanje u Republici Hrvatskoj. Priželjkovana osuda Hrvatske doktora Franje Tuđmana ipak se nije dogodila, kako su priželjkivali eksponenti antihrvatske politike. Ali moram biti svjesni, još uvijek oni nisu poraženi, nego su, kao što je taj članak bio povučen iz javnosti, tako se i oni povlače i vjerojatno će se još povlačiti iz javnosti, ali ne nestaje. Stoga, usprkos iznimno važne haške oslobađajuće presude, borba za hrvatskog doktora Franje Tuđmana mora se nastaviti svim raspoloživim demokratskim sredstvima. Haškom presudom u Hrvatskoj je nastalo bitno novo stanje, te tek sad možemo nastaviti izgrađivati Hrvatsku u svemu onome što je takozvana detuđmanizacija zaustavila ili eliminirala. Stoga je baš u ovom povijesnom času pred svima nama velika zadaća da složno, mudro i odločno započnemo ostvarivati velike ideale doktora Franje Tuđmana. Nakon izborne pobjede u drugom krugu u svibnju 1990. kad se gledalo hoće li biti prepušten da preuzme vlast, tada je vlast koncila po stavu crkve da treba poduprijeti novo izabrane išao učiniti intervju sa predsjednikom Tuđmanom. Jer je to još u onoj iznajmljenoj vili u Malinovoj ulici. I tom prilikom dr. Tuđman je rekao jedan od svojih ciljeva kojeg ima kao čovjek koji je se nadao da će preuzeti vlast. Odlučno stojimo na stajalištu da Hrvatsku izgradimo kao demokratsku zemlju po uzoru na zemlje slobodna svijeta. Evo, potaknut tim idealom predsjednika Tuđmana, želio bih progovoriti upravo o pitanju demokracije danas i sutra u Hrvatskoj i što bi trebalo promijeniti da bi se stvarno demokratiziralo hrvatsko društvo i izgradila Hrvatska, kao kako je rekao dr. Tuđman, zemlja slobodna svijeta. Svjedoci smo, umjesto procesa demokratizacije, razmahivala se takozvana detuđmanizacija, koja je značila sumrak državotvornosti, difamiranje obrambenog i oslobodilačkog rata, progon hrvatskih branitelja, slabljenje Hrvatske na svim područjima. Ta politika traje od 2000. nažalost do dana današnjega. A donosi raskol između etničkog i političkog naroda i vlasti i čak između naroda i opozicije. Otuđenost između vlasti i većine građana rezultira stalnim nametanjem manjine i njezinih interesa većini u hrvatskom društvu. Pa je i zbog toga proces demokratizacije gotovo potpuno zaustavljen. Po starom obrascu iz komunizma, zakoni u Hrvatskoj osobito 2000. godine ponovno su više politički ciljevi nego li pravila koja obvezno bi svi trebali poštivati. Evo najbolji primjer za to je kako su vlasti tolerirale otvorena kršenja zakona, što je rezultiralo da više od 30 milijardi
kuna nije uplaćeno u državni proračun kroz poreze i doprinose. U pitanje je dovedena sama bit demokracije. Pravna država namjerno nije uspostavljena. Interesne grupe žele takvu Hrvatsku u kojoj nema pravila, u kojoj ne funkcionira pravna država. A mi znamo da bez poštivanja zakona nema demokracije. Vraćena je politička ili ideološka podobnost u javni život u Hrvatskoj. Ona onemogućava svako postojanje i razvijanje demokracije, jer demokraciju mogu razvijati samo slobodni, kritični, zreli ljudi koji cijene ili čuvaju svoje ljudsko dostojanstvo. A društvo u kojem nije važno i poštivano dostojanstvo svake ljudske osobe ne može se smatrati demokratskim. Također, svjedoci smo ideološke zloporabe zakonodavstva. Sjetimo se kako je nam nametnut zakon o trgovini, kako je nametnut zakon o suzbijanju diskriminacije, zakon o medicinski pomognutoj oplodnji. A isto tako svjedoci smo ideološke zloporabe i školstva. Evo, u najnovije vrijeme, od rujna, ministarstvo je u škole uvelo zdravstveni odgoj u kojem četvrtom modulu propagira jednu ideologiju koja apsolutno nikakve veze nema sa hrvatskom kulturnom baštinom. Onemogućujući minimalno neotuđivo pravo na izbor, sadašnja vlast ne priznaje svjetonazorsku pluralnost sadašnjeg hrvatskog društva, a time dovodi pitanje i samu demokraciju. Izbacivanje vjere iz javnog medijskog prostora također je nova pojava koje smo svjedoci, posebno od mjeseca rujna kad su učinjene velike kadrovske promjene na Hrvatskoj radiju i televiziji, pa je tako nekome smetala, izbačena je nedjeljna zvonjava. Dakle, u jednoj zemlji gdje se toliko ljudi deklarira katolicima, smetalo je zvuk zvona koji je bio oznaka da je nastalo neko novo vrijeme, da smo izašli iz komunizma. Ali isto tako izbačena je radijska emisija Hvaljen Isus i Marija pod čak obrazloženjem kojim je u kuloarima rečeno ne može se iz etera čuti Hvaljen Isus i Marija. Kao da ne živimo u Hrvatskoj, gdje mi to živimo? No, u tom kontekstu zanimljivo je podsjetiti kako je dr. Franjo Tuđman u tom spomenutom intervjuu Glasu koncila odgovorio na pitanje hoće li crkva moći imati svoju radio stanicu, TV stanicu, ili će država radio i TV, državni radio i TV uvažavati vjerničke potrebe. Dakle, to je trenutak izlaska komunizam, debeli komunizam, niko na kraj pameti ne imao. Da ju kakvu viziju ima taj novi čovjek. On je doslovno rekao, citiram, bio bih veoma sretan kad bi se pojavila crkvena radio ili TV postaje. Težimo pluralističkom društvu. Pa ako bi crkva to mogla što prije ostvariti, bio bi osobno veoma zadovoljan. A vjerujem da bi to i ostala demokratska javnost prihvatila, jer bi to potaknulo i druge na slične korake, pa bi to bio značajan doprinos pluralizmu na području javnog priopćavanja i odgoja. Ako crkva to ne bi mogla ostvariti, već iz naših temeljnih stavova da budemo demokratsko društvo, zemlja parlamentarne demokracije, u svakom pogledu razvidno je da više ne može biti nikakve diskriminacije prema kome, a najmanje prema takvoj instituciji kao što je crkva, posebno katolička crkva. Razumije se da isti uvjeti moraju biti zajamčeni i pravoslavnim i muslimanskim vjernicima koji žive u Hrvatskoj. Završen citat. Danas smo svjesni da postoje još mnoge aktualne zapreke demokratizacije u Hrvatskoj. Evo, ja bih neke glavne samo naveo. Sporno je izborno zakonodavstvo sa izbornim listama koje pogoduje partitokraciji, a onemogućuje biranje određenih kvalitetnih osoba. Izborno zakonodavstvo, uključujući zakon o političkim strankama, postalo je instrument za usitnjavanje beznačajnih grupica na političkoj sceni. To se onda dogodi kao na posljednjim parlamentarnim izborima,
da čak 600.000, 511 glasova, oni koji su dali glas strankama ili listama koje nisu prešle prag, ostalo bez svoga zastupnika. 600.000. A znamo da je HDZ negdje sa 340.000 dobio 40 zastupničkih mjesta. Izborno zakonodavstvo onemogućuje također danas nama nadzor vlasti, jer ne znamo komu smo dali glas i koga mu je rekli, jo, ti si moj zastupnik, što to radiš, kako to postupaš. Prevlast sadašnje ideološko-političke manjine koja postoji u državnom, stranačkom i opće društvenom sustavu pokazatelj je manjka prave demokracije u Hrvatskoj. Političke stranke, nažalost, mnoge kopije su bivše partije i nije moguća unutarstranačka demokratizacija. Birači nemaju zapravo koga birati, nemaju kome povjeriti odgovornost za vodstvo države, pa izbjegavaju sudjelovanje u izborima. Ne smije se podcijeniti djelovanje starih tajnih službi i činjenice da one još danas u pokornosti drže veliki broj ljudi koji su im bili nekad doušnici. Evo, idem u kraju. Očit je zastoj u demokratizaciji naše Hrvatske i ostvarivanju ideala koji je evo, na samom početku prije preuzimanja vlasti zacrtao dr. Franjo Tuđman. Zato smo dužni, osobito nakon ove veličanstvene presude koja nas je doista oslobodila i stavila u bitno novi položaj i međunarodni i unutar Hrvatske, ali toga moramo postati svjesni. I to se ovog časa želi strahovito sakriti. Ali u Hrvatskoj naista ništa više nije isto. I mi taj trenutak moramo iskoristiti da se upravo iskažemo kao pravi poštovatelji doktora Franje Tuđmana, da u tim novim okolnostima se vratimo njegovom idealu i da zaista počnemo izgrađivati Hrvatsku kao demokratsku zemlju, kako je on rekao, po uzoru na zemlje slobodna svijeta. Hvala. Monsignor Miklenić je bitno naznačio da bitka za Hrvatsku nije gotova. I prije nego što ja kao, a mogu tako slobodno reći, Tuđmanov admiral, progovorim o toj bitci kao završni dio, ja bih se zahvalio onima koji su pomogli da se večeras ovdje nalazimo, gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Bandić s njegovim suradnici i posebno naša operatorica, gospođa Romana Mušića. Ovo je 16. studenog 2012. godine sudac Meron pročita oslobađajuću presudu i naznačavajući svaki razuman čovjek tako bi postupio. Onda je moj prijatelj Tom poslao mi poruku. I ja vam je sad govorim. Kaže moj prijatelj Tom ovako. Jedan nas je katolik Poljak priznao Tuđmanovu državu. Jedan je Poljak Židov oslobodio Tuđmanove generale, pa neka Bog blagoslovi Poljake i katolike i Židove. A onda ta presuda koju je oslobađajuće kad pročitao Amerikanac Židov poljskog podrijetla, značila je, dragi prijatelji, sa strateškog stajališta ono što sam rekao u uvodu, da smo mi Hrvati vodili najčistiji rat u povijesti rata. Nije to samo skidanje hipoteke ovih što su nametali 12 godina, nego ako malo dublje promislimo to i malo dalje iz drugog svjetskog rata, pa čak i do prvog. Mi smo uistinu počeli živjeti od 16. studenog. I temelj ove države, jer svaka država mora ima svoj temelj. On definitivno sad jasan, ko suza. To je 5. kolovoz.
To je temelj ove države. I svake politika koja ide naprijed mora to ući. Sve će drugo biti stranko. A ako smo mi vodili najčistiji rat u povijesti rata, a jesmo, onda se ovdje sjedi gospodin Milan Vuković, koji to davno prije desetak i više godina rekao da mi, jer smo mi bili izloženi agresiji, ne možemo učiniti ratni zločini, nismo. Ali je nažalost što se u svakom ratu može dogoditi zločin u ratu. Sad je definitivno i ta teza potvrđena. A da je to točno. Već smo prije, u zadnjih 150 godina, bilo je 175 sukoba i ratova, većih i manjih. Rat je poguba ljudska, što pjeva veliki Gundulić. U svakom stradaju i nevini, i s naše strane u ratu. Ali kad se sve to zbroji, sve njihove optužnice, onda se vidi da je najmanje stradalo nedužni od naše ruke. I zaista smo mi vodili najčistiji rat u povijesti ratova. I još nešto, dragi prijatelji, prije onoga što trebamo djelovati. Borite se još za Hrvatsku. Znate ko prvi treba slaviti Oluju? Srbi. Dobro ste li čuli, znate zašto? Zato jer smo ih mi Hrvati Olujom oslobodili hipoteke genocida. Jer bi učinili genocid 5 puta veći nego Srebrenici. Kada se uzmu ovi transkripti, onaj transkript sa Brijuna, onda možete vidjeti što su ovi presučivali. Da se mi operaciju planirali da bude što manje žrtava prije svega na srpskoj strani. Jer je Tuđman dobro znao što to znači. Tuđmanu nisu trebali mrtvi nego živi Srbi. I sad se i to potvrdilo. Veličasni Mikanić je rekao da se tek treba boriti. Istina, oni su se sada, ti uči čokori koji sam mi označio sve moguće, su se sada malo povukli. Ali neće li pristati. Oni se prestrojavaju sada. Zašto? Ovo čemu je govorio veličasni Miklenić, doktor Nazor, doktor Njavo. Kad se to sve svede na jezik strategije, onda vam to znači, prijatelji dragi, da smo se mi presudno oslobodili vanjske agresije. Ali mi danas imamo unutarnju agresiju. Mi se sad trebamo osloboditi od unutarnje agresije. A agresija je, znači sljedeće, kada se jedan cjelovit i održav sustav napada ili izvani ili iznutra. A da je to točno, agresijom se unutarnju Hrvatskoj koja je sada na djelu, ovih 12 godina, blokiraju se sve njezine stvaralačke snage. Sve institucije, mi imamo medijsku agresiju, mi imamo pravosudnu agresiju, mi imamo kulturnu agresiju, mi imamo jezičnu agresiju, mi imamo gospodarsku agresiju. A ove stranke i sustav o kome je govorio veličasni, znate što su? Oni su postroj ove stranke, sve u Hrvatskoj 2000. godine, postroji koji izvode tu agresiju. Detuđmanizacija je u biti drugi naziv za unutarnju agresiju na Hrvatsku. Ćete se složiti sa ovakvim razmišljanjem, onda mi spravo možete postaviti, a ko nas može osloboditi od te agresije? Imamo temelje. Oluju. A hvala Bogu, imamo i branitelje, imamo i generale. Bravo. Drugih politika u ovoj državi. I zato sam rekao na početku, pustimo naše generale, nek se odmore, nek se pripreme za ovu bitku oslobađanja Hrvatske od unutarnje agresije. Uvjeren sam, gospodin Tuđmanu nije nedostajalo tada vojnika, na broju je Bog i oni koji su bili spremni, bit će i sad jednako to. I zato, mi smo generali na dan
smrti našeg vrhovnog zapovjednika razmišljali ovako, pa ću ja sada iznijeti vama. Mi u Hrvatskoj su najveće odličja imaju vezana za naše knezove kraljeve, dakle u daleku našu povijest slavnu. Ali Tuđmanova povijest njegovih vremena je jednako slavna. I bilo bi red i razumljivo da se uvede velered doktor Franjo Tuđman. Kad smo to iznijeli, neki upitali, a koga bi ga dobio? Niko do sada. Jer je to a zašto bi se on dijelio? Pa za državotvornost i za strateško promišljanje, jer je Tuđman bio majstor umjetnosti strategije. Dobit će ga neko u budućnosti, a to će biti onaj ko bude predvodio Hrvatsku u oslobađanju od unutrašnje agresije. Hvala vam. Dragi prijatelji, budući na ovakvom ozračju dočekujemo radost Božića, rođenja Kristova, a to je nešto najveće što mi kršćani imamo, pa smo evo doživjeli i rođenje oslobađanja naših generala, zato vam svima u ime udruge Hrvatski Tet Prosperitet čestit Božić, novu godinu, dakle godinu kada ćemo krenuti u ovu bitku za oslobađanje od unutarnje agresije, i sve vama i obitelji, i vidimo se druge godine, vjerujem da ću imati o čemu progovoriti, hvala vam lijepa, a sada za kraj naš vitez. Lijepo pozdraviću pred Božić, sasvim nešto intimno. Znate, ja na svom imanju u Zagorju imam bistu predsjednika Tuđmana. To biti vrlo dobro zna. I napravio jedan sjajan kipar Jurkić. I često me pita, pa dobro, gore, si često si sam, rekao nisam nikad sam, sam on je predsjednik Tuđmana. Pa s kim se razgovaraš? Rekao s njim. To je rekao, jedini pametan čovjek, ne treba meni društvo. I stvarno ja uzmem prosti Jurkić. Jurkić je nisam. Nije isključeno, zašto ne bila dva? I stvarno često puta se razgovaram sa pokojnim predsjednikom. Dobro, postoji da je miš, naravno. Dan danas mi predsjednik. Ja iz današnje pozicije s njim razgovaram, a on iz buduće. I stvarno ovo što je general Lošo govorio i Mikenić i Njavo, ko da slušam predsjednika Tuđmana. Znači, sve ono što nam je ostavio iza sebe u neki nauk, što nas je podučavao godinama, ja sam imao sreću ga dugo poznavati, još od davne 76. godine, to je ostalo živo. Evo, mi smo živi svjedoci zapravo predsjednika Tuđmana. Mi smo kao neki poklisari, evo, da se upotrijebi ovaj naš kršćanski nauk, koji zapravo kao nekakvi mali apostoli pronosimo i dan danas njegovu misa. Puno vas je ovdje koji to tako radite. Danas već u 9. jutro bio sam na njegovom grobu, zapalio naravno svijeću i s njim sam razgovarao jutro se. Rekao sam, predsjedniče, evo večeras imamo za vas večer u vašu počast. Šta bih želio da vam odrecitiram? On je rekao, znaš ti vrlo dobro. Ima jedna mala gospa Marija. Što sve mi bila draža, što je starija. Jer ona me prvog trudno rodila, za ručicu me prva slavu uvodila. Prva me na ovom svijetu volila, prva se za mene Bog molila. Kupala me suzom. Bog je platio,
anđeo je suzu vratio. Dojela me mlijekom svoje ljubavi, naučila me ovaj jezik ubavi s kojim će onda slatko tepati kada ću za plotom možda trepati. Samo tebe volim, draga nacijo, samo tebi služim, ovoj Kroacijo, što si duša, jezik, majka, a ne znamen. Zato živim, samo zato.